mislim da, da hajduk u zadnjih dvije godine ima jako gaduta u Lukši Jakobušiću. mislim da je on vođa napoleon i mislim da je on e, došao i promijenio je sve promijenio je sve od, od, od čistačice od svih da mogu vjerovati da oni to mogu da oni to mogu dobar, e, dobar posao mu je bio što je doveo stranca sportskog direktora nikopličioca koji donekle je kroz goricu upoznao hrvatsku ligu i naučio je jako dobro naš jezik i zna šta hrvatska liga zahtjeva i, i, i mislim da njih dva jako dobro uh, surađuju i naravno da ne može preko noći naravno da ne može preko noći